U sklopu naše nove sportske ankete pitali smo sugrađane jednostavno, ali intrigantno pitanje: Petković ili Livaja? Dok hrvatski nogometaši redovito oduševljavaju navijače svojim vještinama na terenu, odlučili smo istražiti tko od njih uživa veću naklonost među Splićanima. Petković ili Livaja i zašto? Petković. Pa Petković mi je draži od Livaje, iako je on Hajdukovac. Jer Petković ima svoje, kako bi rekao, karakteristike, sasvim ili je to govor ili mišljenje ili igra. Livaja je on igrač, ali nekako je on, rećemo, kako bi rekao, kvasan. Da, to bi to bilo. Pa po meni Livaja samo zato što ove sezone u nekako bolje formi, ali inače poštujem obojicu kao ljude i igrače, tako da možda sam Livaja zašto sam navijač Hajduka, pa sam malo ono neobjektivan. No, možete me to pitati. Ne možete me, digao sam ruke u Hajduka od kada je išao s ovoga stadiona. Livaja uvijek, a je li naš je Livaja? Jer je naš odad Hajduka, ili tako? Uvijek je, uvijek naš prvo. Livaja. Zašto? Pa zato je on legenda u nogometu, čovjek. Nema boljeg od njega. Pa ja mislim da je Livaja bolji. Zato što je kao dribler, kao nositelj igre, kao čovjek koji vodi cijelog Hajduk, oni u Zagrebu recimo imaju još 3-4 igrača koja su al pari, a mi to u Splitu nemamo. Livaja. Livaja, zato što je bolji od njega. On je odavde, a ne mogu da ne navijat. Ko će biti za navijat, sad ni nama ću ja navijat, pa je svi normalno. A ja sam ovaj druga cijeli život bija, pa šta je tebi? 77 godina imam, ma daj čovjek. Šta će nam oni govoriti? Ništa. Iako Petković uživa respekt među Hajdukovim navijačima, Livaja je svojom borbenošću i igrom pridobio naklonost većine naših ispitanika.